neka bude ambicija i da završiš fakultet i da se udaš i oženiš i da kupiš stan i auto i da budeš bogat i bogata, uspješan, uspješna, to je sve u redu. Samo da prije toga bude Allahu ime. Jer Allah je wahid ili ehad, jedan jedini. Čitav dunjalu kazao smo kod Allaha ne vrijedi ništa. Od kad ga je stvorio gospodar, pogledao na njega nije. To je nula. Ali kad staviš ispred nule jedinicu, to je 10, to je 100, to je 1000, to je 10.000, 100.000, milion i tako dalje. Hoćeš vrijednost u životu, stvarima koje radiš, stavi Allahovo ime ispred onoga što radiš. I zato ima visoke dunjaličke ambicije. Samo ispred toga radi Allah. Pa studiram zato što želim da svojim fakultetom budem koristan član zajednice, da budem musliman koji je primjer drugima kako se čestito radi. Udaješ se, ženiš se zato što želiš da imaš porodicu koja će da bude primjer pokornosti Allahu, odgojenosti djeteta i onoga što je korisno u društvu. Primjer kako treba sretno da se živi. Hoćeš dunjalučki da uspiješ, da bi kazao drugim ljudima, ovo me vjera moja uči. Da imam dunjalučku u rukama, ali da ga nemam u srcu. Kakva je tvoja ambicija? Zašto je tvoja ambicija? I nije lako izgraditi ispravnu i zdravu ambiciju. Nije lako. Većina ljudi oko nas nema velike ambicije. Žive za prolazne stvari. Danas mi jedan doktor Subhanala govori u razgovoru, kaže, Allah je svakom čovjeku, zdravom insanu, koji je po rođenju zdrav, dao, kaže, potencijal za neki aspekt njegovog života. U genima mu je dao to, u njegovom DNK ima to. Samo pitanje, hoće li on probuditi taj potencijal? Ili neće? Allah mu je dao mogućnost. Koliko imate ljudi koji su 50, 60, 70 godina živjeli, nikad ništa u životu nisu. Čak onaj najmanji nivo preživljavanja i to su jedva postigli. Allah ga stvorio da halifa na zemlji bude. Ambicija prije svega mora da bude za budućim svijetom, za vječnom nagradom, za Allahom i zadovoljstvom. Svijest o tome šta ću reći kad stanem pred Allaha Đelešanu. Jedan se moj ahbab čudi, kaže, ma nije mi kaže jasno kako neko kaže kad radi loša djela, kad ne klanja, kada laže, kada krade, kada ljudima čini neku nepravdu, kad pravi probleme. Nije mi kaže jasno kako se kaže Boga ne boji. Se boji gospodara, da je svjestan toga, ne bi bio takav. Ali on je to zaboravio, nažalost. I zato tvoja ambicija, moja, mora da bude prije svega za onim što je vječno. Za onim što je vječno. Za ahiretskom nagradom. Za Allahu i zadovoljstvo. Wa ridwanu min Allahi ekber. Allahu zadovoljstvo veće je od svega.